Coral Beach Club u kratkom je roku stekao reputaciju mjesta za dnevnu zabavu uz more. Ostajemo ovdje nekoliko dana i primijetili smo kako na ovoj plaži puštaju dobru glazbu i kako ovdje zalaze mladi ljudi. Došli smo na plažu jer je lijep krajolik, ima zanimljivih ljudi, hrana je dobra, ljudi ljubazni. Veoma neobična plaža za posjetiti. Plaža i Dubrovnik. Izabrali smo ovu plažu jer u Dubrovniku i nema tako dobrih plaža. Ovo je dobro mjesto s klubom na plaži. Naravno, imaš odličan pogled i puno dobrih ljudi, a faktor zabave je poprilično visok na ovome mjestu. Bitan faktor u postizanju reputacije su društvene mreže. Vidjeli smo plažu na Instagramu i zato smo došli. Hrana je dobra, piće i plaža također. Volim ovo mjesto, prekrasno je. Vidjeli smo plažu na TripAdvisoru. Lijepa plaža, malo luksuzna, ugodna i da, dobra je glazba. Zvuk popularnih hitova elektronske glazbene scene ovaj put je nadopunila violina.